Ja sam Šime Fantela i pozivam sve vas da dođete 23.9. na Jarum na Europski tjedan sporta. Trenutno smo tu u Maslenici, pokazat ćemo djeci kako jedan brod izgleda, kako optimist izgleda i koje su osnove jedrenja i što te taj sport u biti, čemu te uči. Ja ću dati sve od sebe da pokažem djeci što je mene privuklo u ovom sportu. Nastupio sam na olimpijskim igrama u Sidneju u osmercu i osvajao sam brončane olimpijske medalje. Pozvan sam da podržim ovu manifestaciju Europski tjedan sporta i kao i uvijek podržavam takve akcije, pogotovo gdje se promiče sportski način života. Zahvaljujem Središnjem državnom uredu za sport koji je prepoznao naše malo mjesto i našu školu kao atrakciju u kojoj bi mogli održati svoj ovaj projekt i da mi budemo dio tog projekta. Ono što je nama zaista čast i zadovoljstvo da smo mi mogli ko mali u ovome svemu ugostiti velike olimpijce. Ne samo da je promidžba za našu školu, nego apsolutno i za cijelo mjesto.